Feminologija je umjetnički izložbeni projekt koji sam pokrenula 2014. godine sa svrhom predstavljanja likovnih umjetnica, žena i njihovog stvaralaštva, naravno. 2016. godine postaje međunarodnog karaktera, a cilj mu je da kroz predstavljanje dijela likovnih umjetnica, žena, poruši one brojne stereotipove o ženama, krene u potragu za istinskim ženskim arhetipom i ukaže na to i pokaže koja je zapravo prava uloga žene danas u društvu. Izložbom u Sloveniji predstavljamo se feminologijom 2021. naziva Omaž. To je svojevrstan omaž feminologiji, 7 godina mog kustovskog rada i predstavljanja ovoga projekta. Omaž ženi u dijelima, recentnih dijelima umjetnica koje dolaze iz 4 zemlje. Predstavljamo hrvatske umjetnice, umjetnice Slovenije i njima se pridružuju makedonske i slovačke umjetnice. Ukupno 16 umjetnica svojim dijelom će naslikati, to jest naslikale su, nacrtale su, izradile video, kolaže, asemblaže, ambijentalne instalacije u jednoj lijepoj priči o ženi i krenući sa mnom zajedno pokušati naći odgovor tko je doista žena i tko je žena umjetnica danas.